Vlada je na zatvorenoj sjednici za zamjenika ministra poljoprivrede iz redova HDZ-a potvrdila Tugomira Majdaka. Majdak je radio u Ministarstvu poljoprivrede, a otišao je za mandata bivšeg ministra Tihomira Jakovine u Ured za gospodarstvo, poljoprivredu i europske fondove Virovitičko-podravske županije. Prije nekoliko mjeseci prešao je u Upravni odjel za poljoprivredu i ruralni razvoj grada Velike Gorice. Majdak je široj javnosti poznati kao jedan od čelnih ljudi oračke organizacije u Hrvatskoj, na čijem je čelu, a svojevremeno je bio i predsjednik Svjetske oračke organizacije.